Lijep pozdrav. U današnjem videu radimo opet navlaku za madracu ili za jogi, s time da će nam guma biti samo na ćoškovima. Znači, stavit ćemo na sve četiri ćoška gumu, nećemo stavljati kao u prošlom videu na cijelu navlaku. I opet nam treba, znači, trebamo nacrtati koliko nam je dužina, širina madrace. Ja ću vam pokazati nacrt sad, recimo, za 140 cm. Znači, treba vam širina madrace 140 cm i dužina nam je 200. Ovako. I sad napravimo. Znači, širina madrace, to nam je ovdje širina madrace i dužina nam je ovaj ovdje, a dubina ili visina madrace nam je ovo sa strana. Znači, 140, ovdje nam je 200, normalno i ovdje je 140 i ovdje je 200. I sad nam treba ta dubina madrace ili visina madrace. Recimo, neka nam je po 20 cm. Ovako. Znači, treba nam gore 20, dole 20, i vamo 20, i ovdje 20. Znači, sad imamo u dužini po 20, a nam treba po 20 i u širini. Znači, dodajemo po 20 cm. U nekoga je 25, u nekoga 30, ima 15, ima 17, ali mi ćemo sad, recimo, staviti sve po 20 cm. Uvijek sebi prvo nacrtajte da se ne bi zbunili. I sad normalno svaka madraca, znači, ima dole ovaj dio gdje se nalazi guma. Znači, imamo ovu visinu i onda imamo ovdje ovaj dio koji nam dole staje ispod madrace. To neki standard je 10-12 cm, tako da možete, znači, sad od ovoga produžite još 10-12 cm. Ja ću sad staviti 10, znači 10, i na sve strane morate produžiti po 10. Jer normalno treba nam na sve po 10. I sad računamo kolika nam je, to jest koliki nam komad materijala treba. Znači, imamo ovdje 140, pa imamo 20, 10, znači plus 20, plus 10, pa opet plus 20, plus 10. I ovo nam je ta širina koja nam treba. S time vi možete dodati za spajanje, mada ja iskreno što sam gledala, niko ne dodaje za spajanje, vjerovatno je u tome dovoljno širine. Kod mene se normalno nalazi problem jer ja navlačim na ovu kutiju. Kutija nije savitljiva, ko što je madraca savitljiva kad navlačite navlaku. I sad sračunamo, znači 30, 60 i 40 je 200, 30, 60 i 40 je 100 i ovdje 100, znači 200. 200 cm nam je širina i sad nam treba dužina. U dužinu imamo 200 cm ovdje, pa imamo 20, pa imamo 10, pa opet 20 i opet 10. Znači, imamo 10, 20, pa 200, pa 10, pa 20, to je 20, pa 10. I onda nam opet 30, znači 30, 60 i 260. Znači, treba nam komad platna 200 puta 260. 200 puta 260, to nam je. A koliko gume ide, na ćoškovima se stavlja otprilike nekih 40 cm gume na svaki ćošak. Znači, treba vam 40, 80, 80, 160 cm gume. Eto. I tako sebi sve uvijek nacrtate, da znate. Znači, ovo nam je sve ovako. Ta madraca. Ja to
ovako nacrtala da bolje shvatite bez ovih ćoškova. I sad kad imate taj komad platna, ovo nam je sad 200 x 260 i možete prepoloviti odmah još jednom, pa da odjednom sve ćoškove istovremeno siječete, da ne morate 4 puta sjeći svaki ćošak posebno. Znači možete i ovako, a možete i onako kao što sam vam u prošlom videu pokazala, prepolovite i siječete odmah. U mene je, znači ovdje, pošto ja radim opet za onu kutiju, znači treba mi ovako 17. Vi možete u makazama, samo stavite obavezno iglice da vam se ne bi pomjerila. Pa ćemo u sljedećem videu raditi bez gume ikakve. Ovako. I ovako nam izgleda sad naša navlaka za madracu. I opet ćemo, znači, spajati sa francuskim šavom svaki ovaj lice prvo na, ovako, pogrešnu stranu ovu, lijevo na lijevo ili naličje na naličje, pa ćemo prošiti i onda okrenemo opet na drugu stranu pa ćemo prošiti. I to sad uradimo tako sve 4 strane. Ovako, znači lijevo na lijevo ili naličje na naličje i sad šivamo ovaj dio. Na početku i na kraju osigurate vodu. Višak, znači osjećamo i opet okrenemo na drugu stranu kao što se radi francuski šav. Ovdje ostavite neka 2-3 mm, pazite da ne oštetite slučajno šav. Ovako i na drugu stranu i prošijemo opet s ove strane. Znači da vam se ne bi taj šav vidio. I tako ćete uraditi sve 4 strane. Ovako. Osjecite konce. I znači sad kad okrenete na drugu stranu, ovako vam izgleda lijepo ovaj vaš šav. I jedno smo uradili i sad ćemo uraditi tako sve 4. Evo ovako, kad smo znači sve 4 strane lijepo opšili, napravili, ovako to izgleda kad stavimo. Ćete vi na madracu, a ja ću samo da vam pokažem na kartonskoj kutiji. Znači ovako. I opet
opet nam znači ostaje ovaj dole dio i sad ćemo znači opet 1 cm, 2 cm s time da morate vidjeti kolika vam je znači guma. A gumu ćemo stavljati samo na sve 4 ćoška. Znači osjećemo 40 cm gume, naći sredinu, ja ću sad ovdje staviti normalno manje. Ovako. Znači vi ćete 40 cm sjeći i tako na sve 4 ćoška po 40 cm. Ja ću sada osjećam ovako, 4 kraća, pa ćemo nastaviti sa šivenjem. Još jedan. Ovako. Znači, ovdje ćemo prevrnuti jedno, ovako, naći ćemo sredinu na gumi. Možete obilježiti sa hemijskom, ovako, znači to nam je sredina i možete prošiti odmah ovdje na ovom dijelu i da onda rastegnete, znači ovako, i onda rastegnete i ocrtate dotle dokle će vam biti i isto tako prenesite i na drugu stranu. Znači da vam je isti razmak i obilježite tako. I vi možete znači odmah prošijete ovdje ovako, pa sredinu prošijemo na ovom dijelu i ovaj dio prošijemo ovdje. I onda ćete tokom šivanja, ove gume vam je najbolje samo fiksirati tu, nemojte ih prošivati cikcakom, pošto poslije kad se rastegnu, onda morate sve oparati da bi zamijenili. Znači, prošijete tako i onda ćemo prevrniti jednom, dva put i ta guma će se znači unutra skupiti. Idemo sad sve 4 gume da prišijemo. A ove sve iste mjere možete prenijeti znači na sve 4 strane. I da vam bude sve isto. Znači ovako. Prošit ću ja prvo ovdje na sredinu. Fiksiram gumu. Možete prišiti odmah i ovdje. Znači ovo je sad u mene malo izdanje pa je malo pipljivije što bi rekli. A vi ćete normalno kad je prava navlaka bit će vam to lakše. I isto tako prišijemo na ovom ovdje dijelu. Ovako. I kad smo sve isprešivali, i tako ćete uraditi znači na sve 4 strane. I onda idemo lijepo ovako. Podvrnemo jednom. Pa drugi put.
I onda prošivamo. Znači, neko to radi i sa cikcakom. Vi možete uvući ovdje gumu, možete je prošiti ovako. Uglavnom, ja ću sad to ovdje i već mi treba druga guma. Znači, ovdje sad ide druga guma i tako sve četiri na istom. Evo ga, ja polako privodim kraju. Sve sam gume stavila, prišila i sad završavam ovaj dio. Ovako. Znači, po 40 cm lijepo raspodijelite na sve četiri strane, to jest na sve četiri ćoška. I prevrnete po 1 cm ili zavisi znači kolika vam je guma. Ovako. Ko sam rekla, vi možete sve to prišiti, a ostaviti pa uvući i onda fiksirati gumu. A možete i ovako, kako vam je lakše. Ali meni ovako nekako izgleda malo. Samo dobro sebi ocrtajte, na početku i na kraju osigurajte bud i završili smo i na drugi način. I ima još jedan bez gume, a sad idemo prvo ovaj da navučemo na madrac. Ovako, konce sve poskidajte, pocijecajte. Ovo je naša matraca i navlačimo na matracu. I ko što vidite, znači ovdje nam je, znači stavili smo ovdje gumu, ovdje, vidite ovdje nema ništa i onda ovdje i ovdje. I tako vam je drugi način za vašu madracu. Onda smo stavili cijelu, sad smo stavili samo na četiri ćoška. Eto ga. Znači, to vam je još jedan od načina šivanja navlake za jogi ili navlake za madracu. Lijep pozdrav, do sljedećeg videa.